Gledao sam s koma plava kako vjetar zamotava. Gledao sam s koma plava kako vjetar zamotava. Gledao sam. Jedna od činjenica koja bi mogla da izbije na svjetlost dana tokom procesa govorenja o jednom umjetniku jeste da podlačimo one vidove njegovog dijela u kojima on najmanje podsjeća na bilo kog drugog. Ljubav prema pjesmi, talenat i jaka volja čine posebnim crnogorskog pjevača izvornih crnogorskih pjesama Milisava Mota Laketića. Ja sam davno počeo da pjevam, recimo kao dijete, i to je nasljedstvo od moje pokojne majke koja mi je veoma pomogla da pjevam, jer i ona je pjevala dobro i pamte je, pogotovo Gornjomoračani, po lijepom glasu i njenoj finoj pjesmi. A ne samo ja, nego u našu kuću svi pjevaju. Nadam se da ćemo to mi koji pjevamo, ja, moj brat i moje sestre, prenijeti na našu djecu i čini mi se da smo dijelom dobro i uspjeli da pjevaju i crnogorske pjesme i druge, naravno. Pjevao sam dok sam bio mlađi u Nikšiću, jer sam živio u Nikšiću. Otac mi je radio u željezari, ja sam išao u školu u Nikšiću. Onda sam bio u kulturno-umjetničko društvo Mijat Mašković u Kolašinu. Tu mi je pomogao jedan dobri čovjek. Sad nije među živima, ali on je uvijek živ za mene. To je Mina Šćepanović. Ja sam bio tada dijete, bio sam kod moje tetke u Kolašinu i bio sam sa tim društvom, mogu da kažem, sa mnogo dobrim ljudima. Svi su oni mene tada pomagali kao dječaku i prošli smo dosta gradova po Crnoj Gori i tada sam pjevao crnogorske pjesme i mnogo je bilo fino. Jedna od njegovih pjesama nosi naziv Nema raja bez rodnoga kraja i navodi nas na lak zaključak da je ljepota crnogorskog kraja glavni motiv i inspirator u njegovim pjesmama. Njegova jednostavnost i posebnost iziskuje vječitu potrebu za pjesmom. Crna Gora daje inspiraciju. Ne samo ovim brdima, morem i tako dalje što daju naravno i oni, nego i drugim istorijskim činjenicama i tu nije teško napraviti jedan dobar tekst i osvojiti publiku sa tim tekstom i naravno dobrim izvođenjem i prezentacijom te pjesme i tih krajeva o kojim mi pjevamo. Crnogorci izuzetno dobro pjevaju. Može neko da kaže Crnogorci nisu muzikalni i tako dalje, nije to tačno. Mi imamo veoma dobre glasovne mogućnosti. Čak što malo koji drugi pjevači, samim tim što smo sa takvog podneblja. Crnogorci su veoma muzikalan narod, ali je pored talenta još nešto potrebno, ističe gospodin Laketić. Mislim da je talenat dato od Boga. A glas treba kultivisati, treba raditi. To ću preporučiti mom sinu Novaku koji pjeva, koji je bio na Cetinskom festivalu, i on i njegova sestra od strica Ana. Njima ću preporučiti da rade, kao što sam ja radio. Učio sam, učila me je i naučila mnogo dobar profesor Dubravka Nešović. Bio sam kod nje i u Beogradu i kad je ona bila u Prčanj. Tako da me je naučila kako pravilno da dišem, kako da uzimam glas, kako da izgovaram riječi i tako dalje. Mislim da sam radio na tome dosta dobro i da me je Dubravka usmjerila na pravi put, izvela na pravi put. A čim izvedete nekoga na pravi put, onda on valjda neće skrenuti, ići će tim pravim putem.
S obzirom da ima bogato inostrano iskustvo, on nam otkriva kako se i koliko njeguje izvorna narodna pjesma u drugim zemljama. Oni njeguju njihove pjesme, čini mi se, mnogo bolje nego mi. Mi smo nekako do prije nekolike godine bili zapostavili crnogorski izvorni meloston. Iako je nešto urađeno, nije to bilo na pravi način. Nijesmo se ni bili objedinili kako treba, pa i da se dogovorimo kako da... A i nijesmo imali ni, Bog zna, neke pomoći. Ne mislim, nego sam siguran da drugi narodi mnogo više posvećuju pažnje izvornosti njihovih pjesama ili uopšte kulture nego što to mi radimo. Bar kad se tiče pjesama, mogu da govorim o mom kraju. Upravo je pjesma ono što otkriva individualnu, svojstvenu esenciju gospodina Mota Laketića. To potvrđuju pjesme Tekla voda na valove, Gledao sam s koma plava, Hvatajte se cure naokolo i tako ostavlja poseban pečat u vremenu. Gledao sam sa vrh koma kuće Marka Miljanova. Gledao sam Kolašina, mala varoš, ali je fina. Gledao sam Kolašina, mala varoš, ali je fina.